Ne znam je li im je Tomo Medved obećao da će im podijeliti onu knjigu Krajina koja je financirana novcima hrvatskih poreznih obveznika. Ne znam, možeš mi Dominik dati knjigu koju sam na aktualnom satu, a vjerojatno ćete mi pitati jer danas je izašao u nekim tiskovinama i oko knjige, koju je platila hrvatska vlada. Jučer sam bio na sprovodu Ive Leutara, dečka koji se borio na Trpinskoj cesti u žutim ravima i pustinskim štakorima. Ne znam, stvari znam da ovakve knjige nema general bojnik Blago Zadro, znam da ovakve knjige nema o Marku Babiću, da djeca uče u školama, znam da ovakve knjige nema o Andriji Mariću ili dečkima iz Turbo Voda koji su ratovali na Trpinskoj cesti i zaustavili onu Neman sa zvijezdom petokrakom na šljemovima i sa kokardama, da nema takve knjige u Republici Hrvatskoj koju je plaćala vlada Republike Hrvatske, da nema ovakve knjige, ali ima zato Krajina i zato je plaćena hrvatskim novcem i zato je tiskana hrvatskim novcem u Kragujevcu i dovežena u Hrvatsku i prodaje se u ovim, kako se zove, knjižarama za 35 eura. Evo, slobodno, ako imate pitanja, možete pitati. U stvari, samo ću se nadopuniti. Danas je u Nacionalu izašlo da je došlo pismo premijeru, zapravo kao prijeteće pismo, u frizerski salon gdje se on šiša i pozivaju se na ovu knjigu, taj koji je poslao pismo, poziva se na ovu knjigu koju sam ja prokazao u sabornici, a i ovdje na tiskovnoj, nakon par dana kad sam htio da čujem njihovu reakciju, a nastoje muk kod njih. Naravno da nikad nisam pozivao za nasilje, ali ne pristajem da neko ko prokaže ovo, ovaj pamflet velikosrpski, da ispada da je on krivac, a ne onaj ko je ovo platio i financirao. Na tu tezu nikad neću pristati, nikad nisam pozivao na nasilje, nikad nisam karakterizirao ljude i nazivao ih teroristima ili bilo kakvim pogrdnim imenima, za razliku od Andreja Plenkovića, koji je mog prijatelja Damira Markuša u sred sabornice nazvao teroristom, da potiče terorizam čovjeka koji se borio u Vukovaru sa mnom, došao iz svoje Kutine gdje je bio mir, došao se boriti u Vukovar i on ga je nazivao da je on potiče na terorizam. On koji je izbjegao služenje svojoj domovini, on koji je lažirao potvrdu da je anemičan, on će govoriti jednom heroju Domovinskog rata, Damiru Markušu, da on potiče na terorizam. Nitko Domovinski pokret ne poziva da nekom prijete. Jedino ko prijeti pod navodnicima Andreju Plenkoviću, i on to vrlo dobro zna da je on bivši, prijeti mu hrvatski narod. Prijeti mu milion ljudi koji će izaći na izbore i koji će ga pomest sa čela njega koji je na čelu jedne kriminalne organizacije i koji je na čelu lopova koji su u bijelim rukavicama, koji su pokrali ovu državu, koji su potirali odavdje 500.000 mladih, koji su upropastili selo, koji su odnose prema hrvatskim braniteljima, pokazao sam vam, pročitao sam službene podatke gdje im daju par eura i misle da su hrvatski branitelji idioti, glupani, koji će opet zbog par eura okružiti HDZ na predstojećim izborima. Mislim da se Andrej Plenković grdno vara. I još jedno pitanje samo za ministra Medveda da odgovori. Jučer, rekao sam, bio sam na sprovodu Ivi Leutaru u Vukovaru, samo u jučerašnjem danu 11 hrvatskih branitelja je umrlo. Možete, to su brojke od 4,5 do 5 tisuća ljudi godišnje hrvatskih branitelja umire. Većina među njima su ratni vojni invalidi. Postavljam javno pitanje Tomi Medvedu, ministru branitelja i potpredsjedniku vlade, koji je spustio i drži sagnutu glavu 7 godina, ne znam kako je uopće ispravio da se obrije.
Postavljam mu pitanje, ako toliki broj hrvatskih branitelja, mojih prijatelja koje znam, mogu vam sad nabrojati 20 imena koji su umrli u zadnjih 6 mjeseci, ratnih vojnih invalida, koliko je se broj ratnih vojnih invalida smanjio u Ministarstvu branitelja? Ili se možda nije smanjio, ili možda Tomo Medved štanca nove 2024. godine, nove ratne vojne invalide, a rat završio 95. godine i zapravo štampa svoju glasačku mašineriju koja će glasati za njega jer je dobila ono što nije zaslužila. I zapravo s tim blati prave dečke, prave vojnike, prave ratnike i prave invalide Domovinskog rata. I zato nema Đakića, predsjednika HVIDRA-e i ekipe da dođu ovdje i da se pobune za invalidnine koje su izuzetno malo povećane. To je najugroženija skupina u Republici Hrvatskoj. Ratni vojni invalidi i logoraši, najugroženija skupina u Republici Hrvatskoj. I što se tiče povećanja primanja, ali što se tiče umiranja. Ti ljudi umiru od 55 do 65 godina. Ti ljudi prerano umiru jer su prošli stresne situacije za razliku od Andreja Plenkovića koji je to gledao iz Zrinjevačkih hodnika i ti ljudi umiru i još se prema njima ovako bahato ponašaju.